Proteklog je vikenda održana završnica proslave obilježavanja 30. godišnjice osnutka Istarske županije. Tako je u Pulskom Čirkolu održan veliki koncert 30 glazbenika za 30 godina Istarske županije, na kojem su nastupili istarski izvođači s pjesmama posvećenim Istri. Dok je dan kasnije, u subotu, u Novigradu održan panel Istarski župani. Program koncerta bio je podijeljen u tri bloka. Otvorili su ga Mauro Đorđi i Franko Krajcar, koji je kao predsjednik Istarske podružnice Hrvatske glazbene unije inicirao koncert, čiji je organizator bila Istarska županija. Istro naša, majko naša, u srcu te nosim svoj, najljepša si za me zemlja, na tom moru Jadransko. Koncert je bio svojevrsni glazbeni vremeplov i druženje s izvođačima koji su svojim pjesmama obilježili jedan značajan trenutak u tih 30 godina postojanja Istarske županije. Među njima su svakako najdugovječniji Anelidi, koji su gotovo 6 desetljeća na glazbenoj sceni. Prije će se rastaviti i duša i tilo, nego čaču ja od tebe, moje zlato. Na koncertu su nastupili glazbenici koji se u svom glazbenom izričaju oslanjaju na tradiciju i pjevanje u dvoglasju i tjesnim intervalima Istre i Primorja, kao što su to Noel Šuran i Zoran Karlić. Ti si mala vrajželi, reka da ljubiš tri četire seje, nega poje nega, a na kraju vragu tega obrnije! Ni rakije, ta ne vidi, aj Boga ni Marije. Na koncertu su u rock i pop bloku nastupili i legendarni Atomci. Pjesma Samo anđeli znaju, Trija kravate, jedna je od onih koja je u ovih 30 godina postala omiljena na svim feštama. Izveli su je jedan od članova Trija kravata, direktor TV Nove Denis Mikolić, zajedno sa Nelidima i ostalim glazbenicima. Na pozornici im se pridružio i zamjenik istarskog župana Tulio Demetlika, a zapjevala je i publika. Cijeli koncert protekao u odličnom raspoloženju jer je s glazbenicima omiljene im i znane pjesme zapjevala i publika. Integralnu snimku s koncerta na programu TV Nove možete pogledati u nedjelju 3. prosinca u 20:30.